Evo, mnogi turisti dođu na naš otok, a da vrlo malo iskuse tradicije, običaja i načina života domicilnog stanovništva. Pa posredstvom lokalne akcijske grupe u ribarstvu odrađujemo već nekoliko projekata. Imali smo interpretacijski centar Čovjek i more, imali smo ekološku akciju Neka školji budu bolji i ovo je treći projekt pod nazivom Fisherman Fiesta, gdje smo na jedan simpatičan način htjeli turistima, ali i domicilnom stanovništvu približiti način života uz more. Treba i više, pogotovo da u ljeti, kad su turisti tu, da ipak to osjete, naše domaće. Svi programi Lagura u biti na našem području se fokusiraju baš na specifičnosti našeg mjesta, naše općine. Znam s dedom ići nekad na lignje i znam kad idemo na kupanje sa gliserom, znam roniti, obožavam roniti i onda znam naći zvijezde, puževe i to. Isprobala sam aplikaciju i bila je super i najdraže su mi bile puzle. Isprobala sam aplikaciju, najdraže mi je bilo bojanje. Rado jedemo ribu, da, kako ne. Lignje, orade, brancini, skuše. A najbolje kad je samo loviš, ono friško, to je delikates. Odaziv na ovu manifestaciju je dosta dobar, pogotovo što se tiče male djece. Za njih smo pripremili radionice, crtanje, bojanje, vezivanje čvorova, slaganje rapske lađe i tako dalje. I nadamo se da ćemo kroz takve aktivnosti potaknuti u njima želju da se približe moru, da se senzibiliziraju sa morskim i priobalnim životom. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.